U nastavku ćemo o jednom stranačkom skupu. U Tuzli je danas poslijepodne održana javna tribina Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine o temi reorganizacija Bosne i Hercegovine, na kojoj je bilo riječi o preustroju države, ustavnim promjenama i izbornom zakonu. Na tribini je između ostalih govorio i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Mi smo odlučili da u 2. mjesecu napravimo tribine diljem Bosne i Hercegovine. Ova 3 dana zadnja su u fazi. Danas Tuzla, sutra Žepče, prekosutra Sarajevo. Završavamo taj ciklus, obišli smo sve regione u Bosni i Hercegovini, razgovarali s ljudima na istu temu, omogućili da to bude jedan kontakt, razgovor, da čujemo mišljenja, ideje, odgovaramo na pitanja, znači nije to niko predavanje, nego baš u godini koja nije izborna, 4-5 mjeseci nakon lokalnih izbora, da dođemo ponovo između ostalog i u Tuzli i da vidimo šta naše ljude brine, kako oni vide mogućnosti i oko ovih rješenja o kojima sad pričam, ili ih vide kao realno, jesu li kroz to i oni zaštićeni, jer naš suštinski zadatak je zaštiti sve predstavnike hrvatskog naroda diljem Bosne i Hercegovine bez razlike gdje se nalaze.